Roman Taurus. Nagrađen književnom nagradom Fra Grgo Martić 2011. godine za najbolju knjigu proze. Autor knjige i narator Vlado Kudić. Veliki kamen leži tamo kao znak nekog vremena, težak poput nevjere u legendu, moćan poput daha da je oživi od zaborava. Jašući vranca dijelom planine od Omanjca prema Čifluku, mjestu gdje je Šikota imao kosce, Šehabek Turnadžija je zaobilazio brojne vrtače koje su kao ogromni lijevci bile razasute po cijeloj planini. Govorilo se kako taj prostor leži iznad podzemnog jezera, zbog čega se zemlja povremeno prolamala, ostavljajući veće ili manje ljevkaste rupe koje bi se vremenom ponovno zatravile i postale dio okoliša na kojem tragovi urušavanja nisu bili vidljivi. Tog proljeća je Šikotin otac, idući s volovima i kolima u Omanjac, bio svjedokom te pojave. Volovi su iznenada stali i nije bilo nikakvog izgleda pokrenuti ih unatoč udarcima kandžijom. Za nekoliko trenutaka pred njima se u stutanj i podrhtavanje prolomila zemlja, što mu je, opisivao je kasnije, djelovalo kao grmljavina iz zemlje, a nakon svega je ispred njih ostala ogromna rupa koja je progutala i put kojim su trebali proći. Prema kazivanju starog, da volovi nisu predosjetili što će se zbiti i stali, našli bi se točno na tom mjestu i zemlja bi ih sigurno progutala. Ja uporno kandžijam volove, tiram nas u bezdan di nas niko nikad ne bi našao. Kako to da čovjek ni ne sluti neke stvari koje živina zna? Nije zar živinče pametnije od čovjeka? Pitao se starac dugo nakon toga. Uporni zrik skakavaca koji su masovno prevrtali u jednu i drugu stranu, uzmičući pred Šehabegovim konjem, kao valovi pokrenuti na mirnoj vodi proparanoj iznenadnim plovilom, jasno je odavao godišnje doba, skoriji ilinštak. Jata plavičastih leptira poprskanih crnim krugovima, unutar kojih se nalaze bijele točkice
koje izgledaju poput mnoštva očica, što radoznalo zure s vanjske strane krila, potvrđivala su blizinu izvora s vodom. Njihova tijela, uključujući i dio krila, obrasla jedva vidljivim papirjastim dlačicama. Pod dodirom se, ako ih se uspije uhvatiti među prste dok miruju, osipaju poput peludnog praha na cvjetovima. Tada se na jagodice palca i kaži prsta preslika lijepa šara leptira, kojoj se čobani vesele, a na obrisanim krilima leptira postane vidljiva mrežasta kao venama prožeta struktura krila koja podsjeća na naličje listova drveća. Šehabeg je još izdaleka primijetio da je kozbaša daleko ispred ostalih kosaca, pa je odmah zaključio da je to onaj kojeg traži. Ti li si taj Kaurin Šikota, čuveni kozbaša? Dopacio je s konja nakon što se sasvim približio koscima. Jesam, beže. Šikota se polako uspravljao iz blago povijenog položaja u leđima i koljenima u punu visinu, s vrlo razmaknutim nogama, što mu pri košnji omogućuje širi mah i veću snagu. Prevlačeći prstima i dlanom desne ruke unatrag preko čela, sklanjao je s lica crnu do ramena dugu kosu, pramenastu uslijed znoja koji se niz nju slijevao, brišući pritom krupne kapi svijeđa i čela. Šikota je znao o kome se radi. Priče o Kabadahi i Šehabegu Turnadžiji i njegovoj silovitosti pričale su se posvuda. Oni beg bili su približne dobi, u najvećem naponu snage. Širok si mah počero, žmirkao je beg očima, mjereći ga od glave do pete. Dugo je do akšama, neš izdurat. Gonio sam ja i širi, pa izduro, uzvratio je Šikota, gledajući do šljaka iz polukosog stava ispod mokrih, teških pramenova, potporčivši se ispod pazuha o kosište i iznova zabacujući kosu s lica. Šehabek se cinično kesio, uznosito sjedeći u sedlu i lagano zatežući uzde vrancu, koji je iz rasapljenih žvalja ispuštao kreštavi hropac, tapkajući u mjestu na rubu propinjanja, na što su se bliži kosci ježili unatoč velikoj vrućini. Prizor je unosio nemir, pojačavajući napetost izazvanu dolaskom nezvanog gosta. Šehabegova duga crna kosa, raspuštena niz leđa, od čela i sljepočnica uredno začešljana i stegnuta u perčin na zadnjem dijelu tjemena, te namazana jagom, odsijevala je na suncu. Bio je prepoznatljiv po perčinu, koji ga je činio još višim, budući da ni jedan beg osim njega nije hodao gologlav. Hrđav ti karšiluk, valah, beg ti na imanje dolazi, a ti ništa,
ko da nisi slobodni zemljovlasnik, već najveća kmetska fukara. Na to zategnu uzde još jače, a vranac zanjišta, propinjući se visoko prednjim kopitima i praveći zamahe u prazno, dok je čvrsto stojeći na zadnjim nogama balansirao u zadivljujućoj ravnoteži. Bio je to izvježban, tko zna koliko puta ponovljen čin uhodanog dvojca kojim je gospodar demonstrirao svoju dominaciju nad podređenima. Pošto je glavni put vodio drugim smjerom, Šikota je znao da Šehabeg nije naišao slučajno. Vidim, Beže, da si Maksus došao probat moju rakiju. Nudim ja svakog ko dođe i nisam rđav ko što me nazva, ali mi ne zapade da te upitam i ponudim, jer si me odma zaskočio kuditi. Okrenuo se prema ostalim koscima koji su već bili prekinuli koševinu, pa je svatko od njih sa svog mjesta, prateći razvoj situacije, gledao nenadanog gosta. Petre, pozvao je Šikota mlađeg brata, ajd po plosku. Čutura s rakijom, fučija s vodom i suknena torba s hranom visjeli su u debeloj hladovini šuplje bukve pokraj livade, mjestu gdje su svake godine blagovali i odmarali u stankama košenja trave i kupljenja sjena. Neka, Kaure, neka, ima ume rakije, ajder ti probaj ovu, kazao je, pruživši čuturu koju je izvukao iz tobolca privezanog za prednji izdignuti dio sedla, ne skidajući s lica kes kojim je provocirao. Znam ja da je u vas brlja, u mene je sigurno bolja patoka od vaše kojom častite. Šikota nije odgovorio ništa. Uzeo je čuturu po kojoj su bili ispisi na turskom, među kojima je razumio jedino simbol polumjeseca i zvijezde ugraviran u sredini. Ajdu zdravlje! Nazdravio je i potegao gutljaj. Rakija je lagano kliznula niz grlo i odmah potom zagrijala iznutra. Očito je bila dobra i jaka. Jaša, Kaure, nadmoćno se smiješio Beg. Kad si krenuo po begovskom, ajdi jednu i zapali, da vidiš kakav tutun puši Beg. Posegnuo je za duhankesom u kožnom bensilahu. Izvadio jednu već zavijenu cigaru, pripalio i pružio. Šikota je potegao dubok dim i odbio ga daleko od sebe. Ti čuveni kozbaša, a kosa ti nikakva, nastavio je Beg. Gledaj šta je turska kosa, u Carigradu iskovana i okaljena. Skočivši s konja, jednim potezom je odriješio kosu, oštricom je stršila uvis na samaru konja kulaša koji je svezan za sedlo vranca išao u pratnji. Vješto je bacio kosu prema Šikoti, koji ju je, dok je padala u laganom luku, ne prevrćući se, također vješto uhvatio za drveno kosište. Imala je plavičasto metalni odsjaj na suncu, sukovanim
imenom kolača.